Na badnju noć, ko uvijek ću ti doć, Bitno da si se ti nama vratio. da ne budeš mi sam. Zbog ovoga se isplatilo vozit 600 km. Živila, premila! I reći ćeš, Pa ne moraš sve popušiti isti dan. Ti si najbolji stric ikad. Odavde pa do svemira i nazad. u tvome I napokon strici doći. dijete bit Molim vas, recite šta krivo radimo. dunjom mirisa. Idemo. Gdje ćemo? S sobom. Glasnije. Ko to gleda? Ja. Šta radiš ti to? Jem lijek. Lažiš. Seka nikako nije mogla doći. Ovoga puta nikako nije mogla doći. Na badnju noć, Ljudi govore da nam je svaki dan Božić. A vama je svaki dan Božić. ko uvijek ću ti doć,